Dobar dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u Školske vijesti. Ja sam vaša voditeljica Ana Čatipović, a vijesti danas su manifestacija Festivala izvrsnosti u Solinu u Gradini od 5. do 7. lipnja. Više informacija o ovom jedinstvenom događaju ima naš reporter Filip Škrbica koji se javlja uživo s terena. Tako je, Ana. Evo me ovdje ispred osnovne škole Slatine koja je sudjelovala u čak 4 projekta. Ovdje sam sa čelnom osobom za čak 3 od ta projekta, ravnateljicom Željkom Ninčević. Dobar dan, Filipe. Dakle, sudjelovali smo u projektu Rast, gdje smo promicali različite ekološke aktivnosti uz veliku suradnju sa mjestom. Zatim Čuvari baštine, projekt Mudre glave, mlade ruke, gdje smo naučili puno od naših starijih i na neki način njima dali na važnosti da pokažu svoja neka iskustva i znanja nama, odnosno vama. I sudjelovali smo u projektu Dalmatinski suvenir, gdje smo zapravo pokušali osmisliti jedan zanimljiv suvenir koji bi predstavljao naše podneblje. I hvala Centru izvrsnosti što je financirao sva naša tri projekta i nadamo se da ćemo ih na pravi način predstaviti na Festivalu izvrsnosti. Hvala vama, ravnateljice, na ovom intervju, a sada idemo do učenica 7. razreda Marina Andriolić i Matilde Klaus, da idemo koje su njima bili najdraži projekti. Pa, bilo se teško zadlučiti, ali najviše sam uživala u projektu Čuvara baštine jer smo išli na razne radionice. Jedna od radionica je bila branje samoniklog ljetovitog bilja sa Asantonom Rudanom. Također smo išli na Prirodoslovni fakultet gdje smo imali radionicu izolacije eteričnog ulja kadulje. Nakon toga smo išli u tvornicu čokolade na Daline gdje smo sa tim eteričnim uljem kadulje napravili našu čokoladu. Meni se isto bilo teško odlučiti pošto sam već navikla biti voditeljica podcasta za projekt Cimaj, ali mi isto bilo super zabavno raditi pregače i skupljati slatinske recepte za projekt Dalmatinski suvenir. S nama je još tu Ivana Grgurević koja se sudjelovala u projektu Rasta. Da vidimo kakvi su bile njezini doživljaj. Kako ti je bilo kod tog projekta? Pozitivni, znači tim projektom smo baš doprinijeli našem mjestu u akciji bojanja i čišćenja parka i igrališta. Najviše mi se svidjelo što smo sve to radili skupa i što su nas mještani podržali. Ana, to bi bilo to od naše reportaže u osnovnoj školi Slatine. Vidim da ste marljivo radili cijele godine i da ste skupili materijala i za nekoliko emisija. A što će tek biti na predstavljanju projekata kada saznamo što su i druge osnovne i srednje škole pripremile? Dođite u Solinu 5. do 7. lipnja na Festival izvrsnosti!